Poštovani gledatelji, dobar dan u Blic vijestima. Nikolina Farčić imenovana je za članicu uprave društava TUB d.d. i UTD Raguza. Imenovanje jedne osobe na čelo dva društva provedeno je jer će u idućim mjesecima doći do spajanja društava UTD Raguza i TUB. Do sada je tu dužnost obavljala Marija Šimunović, zamjenica pročelnice u Upravnom odjelu za poslove gradonačelnika, zadužena za trgovačka društva. Odbor za državnu službu je poništio rješenje Ministarstva unutarnjih poslova od 31. listopada 2022. kojim je Matku Klariću dodijeljeno novo radno mjesto u hijerarhiji policijskog sustava u Policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj. Kao što smo prethodno izvijestili u vijestima Libertas televizije, MUP je raspisao natječaj za mjesto načelnika prije nego što je završen disciplinski postupak. Klarićev odvjetnik je rekao kako je riječ o prvorazrednom skandalu MUP-a. Danas nam je stigao odgovor MUP-a. Budući da su prestankom važenja pravilnika o unutarnjem redu Ministarstva unutarnjih poslova 28.7. 2012. godine s važećim izmjenama i dopunama radna mjesta utvrđena navedenim pravilnikom prestala postojati, sve službenike državne policijske i namještenike Ministarstva unutarnjih poslova bilo je potrebno rasporediti sukladno pravilniku o unutarnjem redu Ministarstva unutarnjih poslova od 25. ožujka 2022. godine. Slijedom navedenog, temeljem zahtjeva Ravnateljstva policije od 7.4.2022. raspisan je interni oglas za radno mjesto načelnik postaje granične policije Gruda. Vezano za upit o tome postoji li šansa da se Matko Klarić vrati na njegovo radno mjesto, obavještavamo da će imenovani po okončanju postupka biti raspoređen na radno mjesto sukladno stečenom stupnju obrazovanja i osobnom zvanju. Održana je završna konferencija europskog projekta Turban koja obuhvaća 7 europskih gradova i njihovu uzajamnu suradnju i povezanost kroz održivi turizam. Dubrovnik je ove godine bio domaćin konferencije. What we're doing here is we're working towards more sustainable destinations, so tourism destinations. We've gathered 7 cities. Ono što mi radimo ovdje je poboljšati održivost europskih turističkih destinacija, 7 gradova diljem Europe koji se susreću s problemima koje želimo riješiti. Svi ti gradovi imaju jednake probleme. Na primjer, sezonalnost i neravnomjerno raspoređene turističke dolaske. Ljeti dođe velik broj turista, a onda zimi svjedočimo pustoši. Onda imamo prekomjerni turizam koji najviše šteti okolišu, prekomjerni trošak energije, vode, zatim problemi s dugim radnim vremenom u turizmu. Pa mi smo prije svega danas u svojstvu domaćina pozvani pozdraviti sve sudionike i dobitnike ovih grantova iz projekta Turban koji je zaista jedan vrlo zanimljiv projekt upravo zato što se fokusira na održivost u turizmu koja je naravno danas sve aktualnija upravo iz razloga što globalno se svijet susreće sa izazovima i klimatskih i okolišnih problema, ali jako su istaknuti problemi prekomjernog turizma. U posljednja 24 sata zabilježeno je 55 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 443. Među njima je 275 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 11 pacijenata. Preminule su 4 osobe. U samoizolaciji je trenutno 256 osoba. Valentinovo su obilježili i oni najmanji i njihove mame u Narodnoj knjižnici Dubrovnik. Čitali su, bojali, razmjenjivali dojmove i lijepo se družili. Organizirali smo jedno malo prigodno druženje povodom Svetog Valentina. Zamišljeno je da tu budu majke i manja djeca, tako da bude nešto i za njih u jutarnjim satima, tako evo kako im odgovara. I imali smo ukratko malu pričicu o Svetom Valentinu, što se danas slavi, a onda smo prešli na jednu zgodnu slikovnicu Poljupci za mamu, o ljubavi majke i djeteta. I to smo evo pričali, malo smo razgovarali o slikovnici, a onda su djeca prešla na bojanje motiva evo Svetog Valentina i prigodnih srca koje će pokloniti osobama koje vole. Možda sam pitala ovog dobroga Beda. Jesi mu dao ime? To se zove Beda.
Zapati ću da ću crtati ovako ove noge, ili gravu ili ođe. A u gradskoj knjižnici mališani su imali priliku sudjelovati i na radionici Sveti Valentin, gdje su mogli nešto naučiti i biti kreativni. Koristeći se origami tehnikom, mali polaznici su napravili posebne kuverte i pisma. Pritom smo obrađivali temu ljubav, tako da smo se upoznali sa Svetim Valentinom, zašto je on zaštitnik ljubavi i zaljubljenih. Međutim, mi smo proširili tu temu ljubav prema svima, prema obitelji, široj i užoj, uz priču Ja vas jako volim, koja o toj temi već govori. Nakon toga smo izrađivali origami tehnikom kuverte u koju ćemo stavljati ljubavne poruke prema osobama koje mi volimo. Bilo to simpatije, bilo to obitelj ili sasvim neko drugi. Pa dobro mi se čini i radili smo kao ove neke kuverte za koga volimo i kako se zove za koga volimo da mu to poklonimo. Kome ćeš ti napisati svoje pismo? Mami i tati. Nisam ovakve slične vaš kuverte nikad radila. Ja ću ovaj doći kući. Jesi sad naučila malo više o Valentinovu? Da. I kome ćeš ti svoje pismo napisati? Mami. Pa pravim oko neke ove. Kuverte? Ne. I ovo je za tatu. I ovdje jako jako lijepo. I što ti je bilo najzabavnije, najzanimljivije? Ovdje čita knjiga. A pitali smo i vas kako namjeravate provesti Dan zaljubljenih. Ja ga lijepo provodim, baš sam krenuo u kupnju da kupim ženi nešto lijepo i da obradujem, a ovo ću obradovati svoju ženu, onda ću obradovati svoju djecu, onda ću nešto radi reda i svoje majice nešto kupiti. Tako da ljubav prema ženi je bitna, ali moramo voditi računa i u drugim vrstama ljubavi. Pa evo, za mene osobno običan dan, ne slavim Valentinovo, iako imam muža, u braku sam, ali nekako mi taj dan nije nešto posebno, višegodišnjica i tako. Mi smo ovdje došli iz Engleske kako bi proslavila Valentinovo sa svojim suprugom, a i moj rođendan je bio jučer. Sretno Valentinovo svima. Obični dan. Ništa više. Više ne mislim o tome. I ostatak dana sunčano. Pogledajte vremensku prognozu. Danas sunčano i vedro, uz obalu slaba i umjerena bura, a prema otvorenom moru umjeren sjeverozapadnjak. Najniža dnevna temperatura zraka do 8, a najviša i do 15 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 12, Župe Dubrovačka i Cavtat 11, te Gruda 10 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno, Lastovo 11, Mljet, Ploče 9, Ston 12, Metković 10 stupnjeva Celzijevih. Sutra pretežno sunčano i vedro. Vjetar slab na moru, još ujutro ponegdje umjerena bura, poslije podne sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža jutarnja temperatura između 4 i 8, a najviša dnevna uglavnom do 16 stupnjeva duž obale. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Budite uz naše vijesti od 17.30. Do tada se možete informirati na našem Libero portalu. Želimo vam ugodan nastavak dana.